od nas vladike Petra. Blagorodnim glavarom i starješinam i svijema grahovljanima pozdrav. Primio sam vaše pismo iz kojeg razumijem kako ve Turci zovu da idete na vojsku na drobnjake. Ja se čudim što hoće tolika vojska na jednu šaku sirotinje, budući bi pravo bilo da čeraju i jaramaze nakšitske i ostale, a ne siromaš, koju su jaramazi poklali i rasčerali. Znam da u Drobnjake ima nekoliko uskokah i ljudi koji su zločinili po Hercegovini preko moje molbe i zakletve. I ja sam nedavno pisa Daut Begu Ređepašiću jednu knjigu, pak i Serašćer Zulfikar Pašičengiću Čengiću i ostalo je gospodi od Hercegovine drugu, moleći ih da sirotinju župsku i drobnjačku ne dave, nego ako su kajili, da se sastanemo i kako susjedi da iz komšiluka hajduke išćeramo i nadam se da će moje knjige razsudit i vojsku ustavit. Ako li ni to ne učine, nego pođu na drobnjake i povedu iste jaramaze sa sobom, moće se vidjet da oni jaramazima pomagaju i jakost daju da žalostnu siroma školju i dave. Zato vam ne mogu reći ni da idu na pravu sirotinju, niti vjerujem da imaju takvoga fermana, nakon na zle ljude. Ako pak oni misle sreda svakog čerati, to će i vas pohvatati, pak biste vi rekli da sam vam ja kriv, a ja sam kaževa popu Marku i popu Sćepu, da će uskoci koji stoje u drobnjake i među vama vojsku dovesti. Vpročem, jesam vaš dobroželatelj, Cetinje, aprila 13. 1817. Vladika Petar.